o Jobu, 18. poglavlje. Tada odgovori Bildad Šuahovac i reče: Dokle nećete prestati s riječima, urazumite se i potom ćemo pričati. Zašto nas držiš životinjama i smatraš nas opakima u svojim očima? On razdire sebe u svojoj srdžbi. Hoće li zbog tebe zemlja biti napuštena? I hoće li stijena biti uklonjena sa svoga mjesta? Jest, svjetlo opakoga će se utrnuti i iskra ognja njegova neće sjati. Potamnje će svjetlo u njegovu prebivalištu i svjetiljka će njegova s njime biti ugašena. Njegovi snažni koraci bit će sputani i vlastiti će ga savjet oboriti. Jer vlastite stope su ga u mrežu bacile i on hoda po stupici. Omča će ga za petu uhvatiti i razbojnik će ga nadvladati. Stupica mu je na tlu postavljena, a na putu klopka za njega. Užasi će ga sa svake strane plašiti i uzastopce će ga tjerati. Snagu njegovu glad će izjesti, a uništenje će biti spremno uz bok njegov. Proždrijet će snagu njegove kože, prvorođenac smrti snagu će mu proždrijeti. Pouzdanje će mu biti iskorijenjeno iz njegova prebivališta i kralju strahota će ga odvesti. I živjet će u njegovu prebivalištu, jer više nije njegovo. Sumpor će biti posut po njegovoj nastambi. Odozdola će mu biti isušeno korijenje, a odozgora će biti odsječena grana njegova. Spomen na njega nestaće sa zemlje i neće imati ime u ulici. Iz svjetla će biti odagnan u tamu i iz svijeta prognan. I neće imati sina ni nećaka u svome narodu, niti će mu išta preostati u njegovim obitavalištima. Oni koji nakon njega dođu, čudit će se danu njegovu, kao što bijahu uplašeni oni koji prije odoše. Uistinu, takva su obitavališta opakove. I to je mjesto onoga koji Boga ne poznaje.